pjesma najbolje odagna tugu i liječi srca i duše. Hvala ti, Brankice. Dobro, ovo se sve dešava uživo u studiju i neće nam niko zamjeriti. Je, malo nismo počeli u istoj intonaciji, ali uklopili smo se. Ali smo se popravili do kraja. Pitaju, vidim ja ovdje, ne vide slušalci, ali osjetit će sad kroz ovaj sljedeći nastavak u emisiji, kako tebi trepti srce na svaku ovu pjesmu i kako si ti poželjela da se ovako lijepa harmonika čuje zajedno s tvojim glasom, pa onda moramo nešto uživo, je li tako? Dogovorili ste se? Pa evo, malo prije smo najavili ovu pjesmu, nad izvorom vrba se nadnjela, pa ćemo uživo jednu, dvije strofice. A onda još nešto nastavljamo? Pa još nešto malo, eto. Kad se? Jer ja bez harmonike čujem, harmonika je moj instrument. Kad se ovako lijepo sve dešava, nek tako i dalje bude. Dakle, evo, slušamo uživo Branku, Brankicu Lindov i Kufu Veletan. Sedjela pod njom kose, djevojka rasplela, lice mi je ruse kose vije, gorke suze nad izbom.